aktualca, kakav je osjećaj, što očekujete? Pa očekujem dobro i konstruktivno, zapravo ajmo ovako, nadam se, dobro i konstruktivno raspravo, sad što očekujem da se može da raspravo. Hoće li biti čudno, sad da ste bili 4 godine, 5 godina najveći kritičar gradonačelnika, sad će, pretpostavljam, oporba kritizirati vas? To tako ide, to je životni ciklus. Stvari se mijenjaju, mijenjaju se pozicije, ali nadam se da je ono što će biti najbitnije, da ove točke koje smo stavili, da će biti izglasane i da će biti dobro za zajedno. Po hitnom postupku i smanjenje plaća. Za imenovanja članova uprave holdinga, nadzornog odbora, to je jedna od točaka dnevnog reda od strane HDZ-a. Naravno očekuju kritike, zato su stavili tu točku, međutim, bit će zanimljivo da će uključivati ljudi koji su sjedili u nadzornom odboru, to isto zagrebačkog holdinga koji su stavili u zadnjih godina. Što se tiče uključenja, hoće li to bilježiti današnju sjednicu? Pa vjerujem da hoće i to, budući da je nažalost to u Zagrebu, pa mislim nažalost. Postala je neka nešto svaka noća. Niste rekli da očekujete još uključenje, da se možete izražiti ili danas u Zagrebu? Ne, to je informacija nisu. Evo, ali, da kažete da očekujete još što se tamo? Ima još dosta stvari koje se trebaju raščistiti, tako da koliko te istrage završe na taj način da se, te, da se to doista utvrdi, oni će biti još uključeni. '97. godine adaptira je za potrebe Gradske uprave. Evo, ona je bila dosta pogođena potresom, oštećena potresu, 26.6. Gradske skupštine, te predsjednica i predsjednika Vijeća Gradske četvrti. Da smo molim da navedemo vrijeme i dvorani A u skladu sa poslovnikom, tako da ukoliko ne budemo u mogućnosti završiti danas, onda ćemo nastaviti sjednicu sutra. Najavljujem da će se u dvorani A